Osijek se svrstao uz bok sa Zagrebom i to po kvaliteti programa regionalnih televizija, u ovom slučaju naše medijske kuće. Opsežna multidisciplinarna studija analiza TV tržišta predstavljena u Zagrebu, a koja je rezultat kontinuiranog istraživanja, još je jednom potvrdila kvalitetu programa Osječke televizije. Naći se na trećem mjestu po gledanosti na ljestvici svih regionalnih televizija na području Hrvatske nije mala stvar, posebice ako se uzme u obzir činjenica da televizije koje zauzimaju prva dva mjesta svojim signalom pokrivaju grad Zagreb. Na prva tri mjesta u regionalnim televizijama imamo Jabuku TV, koju je tokom 2012. vidjelo oko 0,1% stanovništva. Na drugom mjestu imamo NET, te na trećem imamo Osječku televiziju, koju je u cijeloj 2012. u prosjeku gledalo oko 0,06% ljudi, što dakle iznosi u apsolutnim brojkama oko nekakvih 25.000 ljudi po minuti u prosjeku. Koliko je ovo visoko mjesto potvrđuje i podatak kako Europska komisija kao ozbiljne i vjerne pokazatelje za pojedine obveze i statistike uzima u obzir samo televizijske kuće čiji udio u gledanosti prelazi 0,3%. Postavljenu granicu, podsjećamo, imaju samo tri regionalne hrvatske televizije, uključujući dakle i našu. Inače, studija analiza TV tržišta koju je izradila agencija Ipsos Puls u suradnji s podizvođačima Media Hub i AGB Nielsen pomoći će Vijeću za elektroničke medije u daljnjim odlukama o razvoju hrvatskog medijskog tržišta s naglaskom na lokalne TV postaje.